Na samom početku sjednice prisegu je dalo dvoje novih vijećnika. Zrinka Antunović-Čotić iz HDZ-a zamijenila je dosadašnjeg vijećnika Mata Frankovića, a Vedranu Radović, koja je dala ostavku zbog osobnih razloga, zamijenio je Mato Mišković iz DDS-a. Svi vijećnici složili su se oko preskakanja vijećničkih pitanja zbog uštede na vremenu. Prva točka dnevnog reda odnosila se na prijedlog odluke o izmjenama i dopunama proračuna Dubrovačko-neretvanske županije za 2015. godinu, koji je u početku iznosio 163,6 milijuna kuna, a koji je zadnjim promjenama povećan na 186,7 milijuna. Vijećnik Penić osvrnuo se na ovogodišnje financiranje Dubrovačkih ljetnih igara. Gdje je sakrivene onih 360 tisuća kuna koje dobijaju Dubrovačke ljetne igre? Ona je napravljena preraspodjela. Gdje ste ih? Znači, župan je ostao dosljedan sebi. Ono. Ništa u proračunu nije sakriveno, pa ni sredstva od ljetnih igara. Kao što smo doista rekli, nismo ih potrošili na ljetne igre, jer to nisu ljetne igre zaslužile. Zbog onoga, ja mislim da se sad jasnije vidi koliko smo bili u pravu. Prvu točku prihvatila je većina vijećnika uz jedan glas protiv i četiri suzdržana. Predložen je proračun za 2016. u iznosu od oko 330 milijuna kuna, koji uključuje vlastite i namjenske prihode proračunskih korisnika. Ako se izuzmu evidencijski prikazani namjenski prihodi proračunskih korisnika u iznosu od 172,2 milijuna kuna, proračun za 2016. godinu iznosi 158,5 milijuna kuna i manji je za 16,7% u odnosu na plan 2015. Naš stvarni proračun je u stvari nešto čak i manji nego ovogodišnji. Vidjet ćemo naravno kako će se on tijekom godine kretat. On je manji zbog toga što ove godine nismo za iduću godinu dakle mogli planirati neku investiciju kao što je bila Dom zdravlja Korčula. Vijećnici su prihvatili proračun za 2016. Tijekom rasprave o financijskom planu Županijske uprave za ceste za 2015. postavilo se pitanje lošeg stanja ceste Osobljava Trpanj. Ovo ljeto vatrogasci, cisterne nisu mogle prolaziti tom cestom. Mene zanima zašto mislite da na Pelješcu žive drumski razbojnici? Pa ovu cestu držite drumskim putem. Budući se radi o cesti duljine 10 km, nismo u mogućnosti trenutno financirati, pogotovo nakon smanjenja, normalno koliko smo u mogućnosti, toliko tu cestu i održavamo. Župan je napomenuo kako će se sljedeće godine staviti naglasak u radu na dovršenje izmjene prostornog plana županije, Centra za gospodarenje otpadom i županijske razvojne strategije.